Sreća je općeniti osjećaj zadovoljstva trenutnom životnom situacijom, povezan s osjećajima radosti, ispunjenosti, veselja. Pojam sreće kroz povijest naširoko je proučavan, što govori o univerzalnosti koju ljudi pridodaju sreći i potrazi za istom. Mnogi mislioci kroz povijest smatrali su da je sreća konačni i najviši oblik ljudskog djelovanja. Međutim, tu sreću ne bismo trebali brkati sa prolaznim užitkom. Prije bismo sreću trebali promatrati kao osjećaj zadovoljstva koji proizlazi iz stavova koje čovjek zauzima u tim nepovoljnim uvjetima, oprečnim zadovoljstvom. Iako ideal sreće zahtjeva beskonačnost, naspram nesreće koja zahtjeva prolaznost, u stvarnom životu sreća se najčešće javlja tek na trenutke, a trajni je tek kao projekcija u budućnost, u vidu nade ili pak pogleda u prošlost. Možda bismo se prvo trebali zapitati jesmo li trenutno sretni, jer u potrazi za zadovoljstvom i ispunjenjem isto bismo mogli pronaći tek na ruševinama prošle sreće. A katkad je sreća jednostavno pomaganje drugima ili ljubav prema poslu koji obavljamo. Hmm.